Dobar dan svima, ja sam Iva Šušković, predsjednica Sindikata državnih i lokalnih službenika namještenika Republike Hrvatske. Danas sam ovdje nakon objavljivanja presude Županijskog suda u Zagrebu koji je u presudi izrekao odbijanje tužbenog zahtjeva Republike Hrvatske za utvrđivanje zakonitosti štrajka u tijelima sudbene vlasti i u državnim odvjetništvima. Danas je ovo povijesni dan za sindikate, osobito za nereprezentativne sindikate. Pokušali su nas ovih dana poljuljati u našim zahtjevima, pokušali su nas uvjeriti da je štrajk nezakonit, pokušali su nas uvjeriti da je pametnije da ne idemo sa ovakvim načinom pritiska, da je pametnije razgovarati, da će nam se ipak nešto osigurati u vidu povećanja plaće, međutim nisu mislili da ćemo ići do kraja, da ćemo na ovaj način izdržati, da će se cijelo hrvatsko pravosuđe ujediniti, što pokazuje danas evo izlazak ovih ljudi ovdje koji iskazuju i podršku svom sindikatu i podršku ovome što organiziramo da bi se njima osigurao dostojanstven život. S obzirom na to da nismo reprezentativan sindikat, kako kažu da je to bio u stvari, da je to bilo opravdanje zašto se s nama neće razgovarati u postupku mirenja za koji su tvrdili da uopće nije mirenje nego razgovor, nisu nam pokazali volju da ove godine otvore pitanje zakona o reprezentativnosti, već da će se to, kako kažu, a slažu se s time da je problem u budućnosti otvoriti. Rekli su niste reprezentativni, ne možete štrajkati, rekli su niste reprezentativni, ne možete pregovarati o osnovici, rekli su niste reprezentativni, ne možete razgovarati o koeficijentima jer oni su uređeni uredbom, niste reprezentativni, ne smijete ništa, pa evo danas smo pokazali da smo ipak reprezentativno hrabri i da ipak možemo sve. Ja se zahvaljujem svim sindikalnim povjerenicima, zahvaljujem se svim članovima i onima koji su ušli u sindikat da bi ovoj akciji dali podršku, da bi se izborili svi zajedno u ovom trenutku kada je najvažnije da smo zaista i nije floskula svi za jednog i jedan za sve. Hvala vam svima i hvala onim sindikatima koji su dali podršku našoj akciji te sucima koji su također danas izašli vani i dali podršku, odnosno dali podršku na radnom mjestu svojim službenicima i namještenicima u borbi za veće plaće. Hvala.